Dnevna nebeska mana, 12. lipnja. Jedno samo činim, Filipljanima 3, redak 13. Komentar. Mi zapažamo apostolovu usmjerenost prema jednom cilju. Jedno samo činim. Nije pokušavao raditi nekoliko stvari. Da je, sigurno bi promašio. On je posvetio svoj život jednoj svrsi, za koju je bio pozvan. I u tom pravcu su pali svi drugi ciljevi u životu. On je to učinio bez obzira na činjenicu da će kroz cijeli svoj sadašnji život njegov izabrani pravac donijeti izvjestan gubitak, oskudicu, trud, brigu, progonstvo i stalni prijekor. U toj usmjerenosti prema jednom cilju bio je oslobođen mnogih iskušenja koja bi ga okrenula da uživa neke od dobrih stvari sadašnjeg života ili da teži za nekim njegovim prividnim užicima. Ponovno čitamo tekst. Jedno samo činim. Filipljanima 3, redak 13.